I was here when time began. I will be here after it ends. S ponosom predstavljamo novi politički pokret u BiH i cijelom regionu. Ilirski front. Ovaj pokret zalagat će se za jedinstvenu državu svih Ilira. Zajednički naš jezik, bogatstvo u različitosti vjera, tradicija i kultura svih ilirskih plemena. Živjeli smo u 1000-godišnjem miru i živjet ćemo opet. Pozivamo sve Ilire, bez obzira na vjersko, kulturno, spolno ili bilo koje drugo opredjeljenje, da se pridruže pokretu i da se sa jedinstvenom političkom platformom pojavimo u svim državama regiona. Ilirski front je budućnost i naš povijesni zadatak. Svenarodni pokret Ilirski front okuplja sve progresivne pojedince koji prihvataju naše ciljeve i program i koji žele korijenite promjene u društvu. Mi smo pokret koji okuplja omladinu, obične, radne i poštene ljude, seljake, obespravljene građane, intelektualce i sve one koji žele istinske promjene u našem društvu. To je program svih onih koji ne vide bolje sutra u ovakvim političkim i ekonomskim okolnostima u našoj regiji. Ovo je revolucija. Revolucija za bolje sutra, prosperitet pojedinca i zajednice, borba za osobna i druga prava i priključenje ujedinjene regije Ujedinjenoj Europi. U Ilirski front pridružite nam se. Samo zajedno možemo promijeniti stanje. Ilirski front za korak naprijed. Ja sam bio ovdje kada je vrijeme započelo. Bit ću ovdje i kada završi. Ja sam Ilir.